Hvala svima što ste došli. Nakon 2 godine pauze mogu slobodno reći napokon od 22. do 26. veljače na Zagrebačkom velesajmu će se održati jubilarna 30. nautika, jedan od najposjećenijih sajmova Zagrebačkog velesajma i najposlovniji nautički sajam u Hrvatskoj. U istom terminu održavaju se i dani lova i ribolova. Kao jedini kontinentalni sajam nautičke branše u Hrvatskoj, po raznovrsnosti ponude sajam nautika zanimljiv je i poslovnim ljudima i širokoj publici, jer na jednom mjestu nudi ukupnost ponude, od izložbenog segmenta, B2B susreta nautičke struke, do zanimljivosti za široku publiku. Dobar dan želim. 30. po redu Zagrebački sajam nautike. Nije samo jubilarni, nego jedan od najboljih u ovom tisućljeću, možemo reći. Po svojim brojkama ide među 4 najjača nautička sajma koja će se održati u ovom novom tisućljeću. Možemo i tako postaviti stvari. Znači više od 280 izlagača, više od 250 plovila, 7 punih paviljona. A što ima u tim paviljonima koji će preko sutra otvoriti svoja vrata ljubiteljima nautike? Tu su praktički svi oni koji nešto znače na hrvatskom nautičkom tržištu. Znači vodeći domaći proizvođači, istaknimo među ostalim tu je brodogradnja Pičuljan, tu su Grginić jahte, Lady, Arba, Barakuda, Pura brodovi, Marušić brodogradnja, znači oni najjači i dalje su tu s nama na Zagrebačkom velesajmu, na našoj nautici, ali izvanredno je dobra ponuda i plovila iz uvoza. Znači tu su prestižni brendovi kao što su Jeanneau, Beneteau, Sea Ray, Quicksilver, Highfield i mnogi drugi. A ono što je uvijek karakteriziralo zagrebačku nautiku, to je kompletnost nautičke ponude. Znači, za razliku od morskih nautičkih sajmova koje se primarno fokusiraju ipak na plovila, ovdje ljubitelj nautike može naći apsolutno sve što ima veze s nautikom. Znači, tu je bogata ponuda vanmorskih motora. Tržišni lideri su svi ovdje, znači Yamaha, Honda, Suzuki, Mercury, jednako tako i Volvo Penta, Evinrude, tu je Yanmar. Bogata je ponuda opreme i pribora za plovila, kao i ponuda svega za sportove na vodi. Pri tome mislim na jedrenje, ronjenje, surfanje. Znači, apsolutno sve što nautičara može zanimati nalazi se u 7 paviljona Zagrebačkog velesajma i vjerujem da će ljubitelji nautike u velikom broju pohoditi i kupiti nešto na sajmu. Vjerojatno će netko pitati, pa da ja preduhitrim odgovorom, tko je najskuplje plovilo na sajmu. Najskuplji brodovi tradicionalno se nalaze u paviljonima 7 i 10A koji zbog svojih gabarita i primaju velika plovila, a za onog najljepšeg koje ćete lako prepoznati treba izdvojiti nešto više od $500.000. Znači marina u srcu Zagreba po 30 puta, bogatstvo ponude u 7 paviljona, vidimo se preko sutra. Evo, zahvaljujem, ja vas sve lijepo pozdravljam ispred grada Zagreba i gospodina gradonačelnika gospodina Tomaševića, ali ispred sektora za gospodarstvo. Evo, nama je drago da možemo biti ovdje i podržati Zagrebački velesajam koji nakon 2 godine evo ponovo nastavlja sa ova 2 sajma. Nama je Zagrebački velesajam već preko 100 godina, možemo to tako reći, desna ruka u razvoju gospodarstva, ne samo grada Zagreba, nego i cijele Hrvatske, jer ova 2 sajma su zapravo nekako više i u fokusu razvoja turizma, ali i razvoja čitavog gospodarstva Republike Hrvatske. Pa evo, zahvaljujemo na tome, želimo uspješno ova 2 sajma i koristimo ovu priliku da pozovemo sve naše građane i goste u gradu Zagrebu da obiđu ova 2 sajma. Hvala.